Prvi dan nove školske godine u osnovnu školu Antuna Augustinčića zakoračilo je 87 prvašića koji će pohađati 4 razredna odjeljenja. Broj učenika nam se nešto smanjio jer je izašlo oko 125 osmaša, ali nekako se mi nadamo da idućih godina će biti sve više učenika s obzirom da se u gradu Zaprešiću svašta gradi, tako da vjerujem da će se malako povećavati, ali zapravo jedna lijepa generacija učenika što se tiče broja po razredu i sve. Najveće ulaganje u osnovnu školu Antuna Augustinčića posljednjih godina svakako je nova sportska dvorana, ali i dalje se kontinuirano radi na poboljšanju uvjeta u svim pogledima. Tijekom ljeta obnovljena je stolarija u zapadnom dijelu zgrade, isto tako napravljena je rasvjeta na košarkaškom školskom igralištu, tako da su to neke novosti u našoj školi. Polako se, planira se i za iduću godinu, ovisno o financijskim mogućnostima, isto neke daljnje obnove. Drago mi je da je ova škola koja nije nova, ali u kojoj kontinuirano ulažemo u standard od djece u ovoj školi. Napose, prije kratkog vremena otvorili smo novu veliku sportsku dvoranu na čijem krovu je solarna elektrana. Pratimo trendove suvremenog koncepta obrazovanja u Europi. Ono što me posebno veseli da je i vlada Republike Hrvatske osigurala udžbenike, da je grad osigurao pomoćnu opremu, bilježnice i sve ostalo, da je besplatna prehrana, da je taj standard i ja bih rekao ta briga o djeci dio, rekao bih, standarda ponašanja kako u Hrvatskoj, napose ovdje i u našem gradu. Ono što me neki način posebno veseli da stalno i konstantno ulažemo u one sve programe koji su djeci potrebi, kako su oni posebni grupama koje su potrebe sa asistentima, ali isto tako i ukupno obrazovanje. Imamo 16 pomoćnika u nastavi ćemo zaposliti, još nisu svi primljeni, a zapravo 12 pomoćnika nam je ostalo od prošle godine, što nam je odlično, i još sad se nadam da ćemo tijekom ovog tjedna primiti još 4 pomoćnika u nastavi i da ćemo imati za sve učenike. Tu zna biti malo problem da tijekom 9. mjeseca zapravo još tražimo pomoćnike jer je pomoćnike dosta teško za naći. Zbog nedostatka prostora i velikog broja učenika, osnovna škola Antuna Augustinčića nikako nije u mogućnosti organizirati nastavu u jednoj smjeni, no to bi se trebalo promijeniti izgradnjom nove velike škole u Zaprešiću, što je ovom prilikom najavio i sam gradonačelnik. Spremamo se jasno i za povećanje broja učenika u vremenima koje slijedi. Mi upravo počinjamo projektirati jednu veliku novu osnovnu školu na sjeveru, pored srednje škole Ban Josip Jelačić. Govorimo o temi potrebe rada u jednoj smjeni, na što se polako pripremamo, a što je na neki način i odrednica vlade. Rekli bismo da u Zaprešiću broj djece trenutno slični kao što je bio i prošlih godina, a ja očekujem sada blagi broj povećanog upisa u godinama koje slijede. Kod nas nije jednosmjenska nastava, mi nemamo uvjete za jednosmjensku nastavu s obzirom da smo škola u 2 smjene i zapravo su nam sve učionice popunjene, tako da za jednosmjensku nastavu nama će trebati izgradnja još jedne škole koja nadam se da će uskoro i biti.